Dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju iz biologije. Moje ime je Sunčica Remenar, a naziv ove video lekcije je Biogeokemijski ciklusi ugljika i fosfora. Nakon odgledane video lekcije te odrađenih zadataka, trebali biste moći opisati biogeokemijske cikluse ugljika i fosfora, te objasniti važnost biogeokemijskih ciklusa ugljika i fosfora za živi svijet. U ovoj video lekciji upute za rad bit će prikazane u obliku ikona. Zaustavite video lekciju i razmislite. Zaustavite video lekciju i zapišite. Pretražite literaturu. Pratite poveznicu. Skenirajte QR kod te pogledajte video zapis. Tvari izgrađuju živa bića i neživi okoliš. One su učuvane na zemlji i to tako da kruže između živoga i neživoga svijeta. Područja su neživoga svijeta, atmosfera, hidrosfera i litosfera, a područje živoga svijeta jednim imenom zovemo biosfera. Koje se elementarne tvari u biosferi nalaze u većim količinama? Zaustavite ovu video lekciju i razmislite. Tvari koje se u biosferi nalaze u većim količinama, odnosno koje su živim organizmima potrebne u većim količinama, su ugljik, vodik, kisik, fosfor, dušik, i sumpor, skraćeno schopens. Pa zbog toga i promatramo kako se ove tvari recikliraju na zemlji putem biogeokemijskih ciklusa. Biogeokemijski ciklusi zapravo objašnjavaju biološke, geološke i kemijske procese kojima ove tvari kruže između živoga i neživoga. U ovoj video lekciji proučit ćemo biogeokemijski ciklus ugljika i fosfora. Tijekom praćenja video lekcije zapišite odgovore na ova pitanja. Na koji način ugljik ulazi u živi svijet? Koje molekule nazivamo molekulama hranjevih tvari? Koji spoj ugljika nastaje krajnjom razgradnjom organske tvari? koji su glavni izvori ugljika u ekosustavu. Ovu tvar sigurno prepoznajete. Radi se o ugljenu. A što je ugljen? Ugljen je vrsta fosilnog goriva, to je složena smjesa tvari koja se sastoji od različitih kemijskih spojeva. Od kemijskih elemenata u njemu je najveći udio ugljika. Zbog toga ugljen i druga fosilna goriva ubrajamo u glavne rezervare ugljika na zemlji. A osim u ugljenu, gdje sve nalazimo ugljik? Često zaboravljamo da ugljikom pišemo onime što nazivamo običnom grafitnom olovkom. Ali koji je značaj ugljika za živi svijet? U kojim se biomolekulama nalazi ugljik? Zaustavite ovu video lekciju i razmislite. Ugljik je kostur živoga svijeta jer je osnova za sve organske molekule koje ga grade. Pa tako čak 49% suhe tvari organizma čini ugljik. A kako ugljik ulazi u živi svijet? Biljke uzimaju ugljik u obliku ugljikova dioksida, koji ulazi u biljku kroz pući iz atmosfere u zelenim dijelovima biljke odvija se fotosinteza a što nastaje fotosintezom u procesu fotosinteze ugljik se ugrađuje u molekulu glukoze što je glavni oblik hrane za stanice a zatim se procesima izgradnje u metabolizmu ugrađuje i u druge organske spojeve Tijekom razgradnje ovih hranjivih tvari, biljka oslobađa energiju za vlastite životne procese te ponovno nastaje ugljikov dioksid koji se otpušta nazad u atmosferu. Biljke su hrana za organizme koje nazivamo biljojedima, a oni procesom staničnog disanja, to jest razgradnje, stvaraju ugljikov dioksid koji se može ponovno iskoristiti za fotosintezu dio organskih spojeva završava u tlu kao mokraća izmet ili drugi organski ostaci nakon smrti organizma koji će se konačno opet razgraditi do ugljikova dioksida a tijelo ovih životinja predstavlja hranu za sljedeće organizme u hranidbenom lancu odnosno njihov izvor ugljika za izgradnju vlastitih organskih spojeva Kako bi objasnili proces kruženja ugljika, počet ćemo s njegovim izvorima na Zemlji. Glavni rezervari ugljika su ugljikov dioksid u atmosferi, ugljikov dioksid otopljen u oceanima, fosilna goriva, sediment i sadržaj biomase. Autotrofi koriste ugljik iz anorganskih spojeva i pretvaraju ga u organski oblik koji drugi organizmi koriste kao hranu. Razgradnjom hrane u stanicama ponovno nastaje ugljikov dioksid koji se otpušta u atmosferu. Umiranjem organizama nastaju organski ostaci koji se vraćaju u tlo ili na dno, gdje razlaganjem ponovno nastaje ugljikov dioksid. Vapnenačke ljušture se nakon smrti organizama talože na morskom dnu ili u tlu. U uvjetima bez kisika dolazi do karbonizacije ili pougljenjivanja, što je i proces kojim su u prošlosti nastajala fosilna goriva. Ekstrakcija fosilnih goriva ili korištenje stabala kao loživa omogućuje grijanje i pokretanje strojeva, čime dolazi do izgaranja kojim se uz ostale plinove u atmosferu otpušta i ugljikov dioksid. Proučite prikazani dijagram. Vrijednosti iz dijagrama rezultat su kontinuiranih mjerenja iz observatorija Mauna Loa od 1958. godine do danas. Odgovorite na pitanja. Što zaključujete iz dijagrama? Što uzrukuje porast koncentracije ugljikova dioksida u atmosferi? Navedite nekoliko mogućih uzroka povećanja koncentracije ugljikova dioksida u atmosferi a zatim proučite dodatnu literaturu te odgovorite na pitanje kako porast ugljikova dioksida utječe na globalnu klimu. Zaustavite ovu video lekciju dok ne zapišete odgovore na pitanja. Provjerite, jeste li odgovorili na pitanja s početka video lekcije? Ako je potrebno, pogledajte video lekciju od početka. Za one koji žele znati više, koristite učbenik i drugu dostupnu literaturu. Istražite sljedeće teme i odgovorite na pitanja: Kako i u kojim uvjetima nastaje sedra? Objasnite značaj nastanka sedre u kruženju ugljika. Kakvu važnost ima nastanak stalaktita i stalagmita u kruženju ugljika? Može li se ugljik iz ovih oblika ponovno mobilizirati u biogeokemijski ciklus? Zaustavite ovu video lekciju dok ne nađete odgovore na pitanja. Na sljedećim poveznicama pronaći ćete videozapise kojima ćete produbiti svoje znanje o temi kruženja ugljika. Ako je potrebno, podesite naslove na hrvatskom jeziku. Došli smo i do kruženja fosfora. Znate li gdje se u ljudskom organizmu nalazi fosfor? Zaustavite ovu video lekciju i razmislite. Kicirajte prikazanu schemu. Tijekom praćenja video lekcije dopunite schemu tako da na strelice upišete nazive odgovarajućih pojava. Fosfor je element koji sudjeluje u izgradnji molekula DNA, RNA, ATP i drugih. Iz tla biljke crpe fosfor u obliku ortofosfata, te ga koriste za izgradnju važnih spojeva. Međutim, izvori fosfora su često oskudni, pa je fosfor često ograničavajući faktor za raz biljaka. Putem hranitbenih lanaca, fosfor se prenosi do svih potrošača i konačno razlagača. Smrću organizama dio se fosfora vraća u ciklus kruženja. Fosfor je element kojeg u prirodi nema u slobodnom stanju. Kruženje fosfora iz okoliša u organizme i njegov povratak u okoliš odvija se sporo i ne odvija se u atmosferi. On se uglavnom nalazi u stjenama, u sastavu mnogih minerala i u tlu. Najveća količina fosfora u litosferi dolazi u obliku slabotopljivih, željeznih i kalcijevih fosfata. Iz tijena i minerala fosfor se ispire u tlo i vodu. Iz tla biljke crpe fosfor u obliku ortofosfata, koji se putem hranidbenih lanaca prenosi do svih potrošača i konačno razlagača. Fosfor se vraća u ciklus kruženja razgradnjom uginulih organizama i njihovih ostataka. Dio uginulih biljaka i životinja koje padaju na dno oceana tu se talože i taj se fosfor iznimno rijetko može vratiti na površinu i u ciklus kruženja kažemo da je izgubljen u sedimentu kako često u tlu nedostaje fosfor se dodaje u obliku mineralnih gnojiva Pretražite dodatnu literaturu te odgovorite na pitanja. Koja je uloga fosfora u građi zubi? Koji su izvori fosfora u ljudskoj prehrani? Te kako na ljudski organizam utječe višak fosfora u tijelu? Zaustavite ovu video lekciju dok to ne učinite. Jeste li dopunili shemu? Provjerite. Ako je potrebno, pogledajte ponovno dio video lekcije o kruženju fosfora. Ponovimo. Ako ste pažljivo pratili ovu video lekciju, nećete imati problema s odgovaranjem na sljedeća pitanja. Kako biljke, a kako životinje sudjeluju u kruženju ugljika? Koji su glavni izvori ugljika u ekosustavu? Zašto je fosfor nužen svim živim bićima? U kojem obliku fosfor ulazi u biosferu? Te kako možemo povećati udio fosfora u tlu? Zaustavite ovu video lekciju dok ne zapišete odgovore na pitanja. Pretražite literaturu te istražite temu fosfora u poljoprivredi. Odgovorite na pitanje: Zašto je fosfor ograničavajući faktor u organskoj proizvodnji? Nakon što ste odgovorili na pitanje i istražili temu, osmislite nacrt istraživanja kojim ćete dokazati da je fosfor ograničavajući faktor u poljoprivredi. Provedite ovo istraživanje a izvješće o istraživanju te rezultate i zaključke predstavite ostatku razreda. Za kraj, procijenite svoje učenje uz ovu video lekciju. Odgovorite na pitanja. Koje su tri stvari koje ste naučili iz ove video lekcije? Koje su dvije stvari koje ste samostalno naučili potaknuti zadacima iz ove video lekcije Koje pitanje još imate vezano uz kruženje ugljika i fosfora na zemlji Hvala vam što ste učili sa mnom i lijepi pozdrav